biste živjeli u Bosni i Hercegovini, morate znati dijeliti sa drugima, praviti podjele i biti dobri u razlomcima. Jedna država, dva dijela. Jedna država, dva entiteta. Jedna država, tri nacionalnosti. Tri nacionalnosti, tri predsjednika. Tri predsjednika, tri jezika. Jedna država, jedna zastava. Jedna zastava, 10 zvijezda. 10 zvijezda, 10 kantona. Jedna država, jedna himna. Jedna himna, nema teksta. Nema teksta, nema riječi. Nema riječi, nema misli.